za Uskrs. Neka oni slobodno dođu policajci, neka me svežu ili neka ponesu pištolj, neka me ubiju. Misa Uskrs i uskrsne ti blagdane mora biti i bit će, a koga će koliko pustiti, ja u to ne ulazim. Može li se ta služba danas nazvati, ja ću tako grubo reći, hrvatskom policijom ili je to još uvijek jugomilicija? I toliko su se nekulturno ponašali da su sinoć donijeli meni da ja tobože njih što tražim da puste, onda i maltretira što tražim da puste svijet u crkvu. Zašto je on to napravio, taj papa, ja u to ne ulazim, ne znam, po čijem utjecaju, ja ne znam. Naši biskupi su sigurno pod utjecajem te naše vlade, to stožera, to su totalni promašaj napravili, da su to tako prihvatili, to nema u sebi logike, to je nemoralni čin i to nema u sebi logike, ja to ne prihvaćam. Da bude sveta misa. Sveta misa je bit kršćanskog života biti, bez toga nema smisla. To ukidanje, a svugdje se drugo može, u crkvu ne smije, to nije ni Božje, ni ljudsko, to je gaženje po dostojanstvu svijeta, posebno po vjernicima, i tu nema onoga slobode slobodnoga. Pritiskom te naše vlade donijeli tu odluku koja u sebi je totalno neljudska, nemoralna, nekršćanska i nema nikakve vrijednosti u sebi. I šta on sad hoće to, ja ne znam, nisu me obavijestili šta. Briga, iću prije onda u nebo. Koji žedel moje krvi nek se napije. To su strašne stvari. Jer mora biti jedna sloboda, dostojanstvo, suživo, zajedništvo. Bez ti vrijednosti se ne može živjeti. Ako se te vrijednosti ruše, onda se sve u društvu ruši.